Posvetio sam večeras dvije pjesme našoj dragoj Radici, jer je ona osoba koja pruža veliku podršku. Prvo, jedna izuzetna osoba koja je divna majka. Posvetio sam joj kao koleginici po peru, pa da krenu. Kad zakuca čas, kad zaroni strela u moj voskom izdrveni vrat, iz oka prospi sjaj da ispustim glas. Neka velike daljine dođu prije nego odem ja njima, nek se mene užasni koliko sam mlad. Rastegni moje ruke, zagrli me jer ustaću, zaboravit ću strah. Zaustavi mjesec na putu za had, da ne nosi mene jer izdah tvoj dah. Već kuražno neka čeka kao što ja smijeh, odsmijehnuti se lažno ovom nebu što slaga oba oka. I nek prsne izdaje o zrak, da čuju jasno i zemlje i šume, i vukovi što jaganjce dave, pa nek stanu za tren da sa svijeta istrune, obećanje da postoji još u meni snage, za uvojak tvoje kose i te tvoje oči plave. Još jedna, samo kratka. Sjedi lijepo moje, sjedi pokraj meni, da ti ispijam stih to koji. Ne ostaje se tako lako bez duše, to znaju oni koji je dadoše, oni koji znadoše i zašto. Krvav hljeb zamijeniše za stolice, od još krvavijeg hljeba napravljene, snove počnješe svojom pohlepom. Ne bio im ja na mjestu, ne žali ni ti što nisi među njima, jer na kraju dana mirno brodiš u noći. Ti lijepo moje ne brini, nije život od bisera sav satkan i težak, zna biti jako. Ne očajavaj, sve od sebe daj i čuvaj to milo i vedro. Dušu tvoju neće uzeti ti niko, ne gubi se lako iz očiju sjaka.